Hrvatska vojska ima 7 gardijskih brigada. Sve i dobro ustrojene i dobro opremljene. Ima jedna koja je udarna i to je 4. Biće sapravnico Bugarska skupština. Odakle si, iz koje fronte stižeš? Hej, ratniče umornog koraka, odavno se ovdje boj ne bije. Zašto kao duh ovuda lutaš? Ja sam duša hrvatskih ratnika, domovinu tražim iz tijek što se vije i mojom je krvlju ona natopljena, a duša nema mira, traži je. Pa ovo je zemlja tvoja, zar ne vidiš ti? Domovina koju smo svi snili, za njenu slobodu krv si svoju dao i tisućljetni san je stvarnost postao. Ne poznam je takvu. Nismo imali rupa, nismo vezu. Ne znam, jeste li rekli ko vas napada? Nije niko, pa nema niko. Prva je komanda pobjeda. Komanda prva pobjeda. Eto, vidiš kakva ti je komanda. Sinovi vrli, a gdje vrednote za koje smo mrili? Hej, ratniče, te Hrvatske nema, čim propast našle je nevolje. Podigle se na nju sile tame, udarile na krvu i prijestolje. Uvijek je bilo i uvijek će biti onih što će dušu vragu prodati. Ali za to krize je mora dobiti. Hrvatske snage ulaze. Ponos vratiti. Najhrvatskiji svi. Prati strane. Samo govorim se ide, nemoj se ide. Ovo je junak, jedan od brojnih koji kroz ovih nekoliko godina padaju, da bismo mi mogli živjeti. I veliki je to pad, za suze na očima naših bojovnika, pripadnika 4. brigade, o tome riječi se ne govore. I puno puta smo isplaćivali ovih 10 godina one koji su za ovu zemlju dali ono najbolje. I cijeli je narod nekako u toj polnoći. I cijela taj narod nas dragi hrvatski. Pjesme tuge, ali pjesme radosti. Čini mi se da su ove prve brojne pjesme tuge. Pjevamo je i danas. Ponosnu i lijepu ko u snovima, sve mi dao da je vidim i opet
kad vas sutra sin vaš ili unuk vaš upita, što je to bilo ono 90. 91. druge do 95. Ko se to tu borio, što je to bilo, kako smo mi zaslužili, kako smo došli do ovoga što imamo. Dajte im jednostavno, kao što židovski otac ili majka kažu, mire, to su ljudi od Boga poslani, vodili narod prema budućnosti, prema sreći. A kad budete brojili imena onih koji su narod doveli do cilja, nemojte zaboraviti, molim vas, ime požarnog brigadira Andreja Matijasa. Amen. I stijeg što se vidi i moj objekt a duša nema mira, traži je.